područja je sinoć bilo u prepunom osječkom klubu Medium. Za takvu atmosferu zaslužan je besplatni tečaj Zumbe u organizaciji Savjeta mladih grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, koji je rasplesao uglavnom pripadnice nježnijeg spola. Bila je to dobra prigoda za zabavu, ali i rekreaciju, jer Zumba kombinira brze i spore latinoameričke ritmove s popularnom glazbom, koristeći se jednostavnim i zavodljivim plesnim koracima. Besplatni tečaj Zumbe trajeće 2 mjeseca i održavat će se u Mediumu utorkom i četvrtkom u vremenu od 20 sati do 21:30.